100 čestitke na pobjedi, plasmanu u finale. Tinuš, kako te zovu ovdje, omiljen si, ovdje ti je nekako lakše igrati, dosta si vremena proveo ovdje, kakvi su osjećaj prije svega? Pa je, stvarno lijepa sjećanja me vežu za ovu dvoranu, stvarno predivne godine sam proveo, stvarno mi je drago bilo vidjeti sve te i suigrače i ljude ponovno, tako da evo, utakmica, pobjeda, najvažnije niko se nije ozlijedio jer je tek početak priprema, odradili smo tek par rukometnih treninga, tako da evo, sutra je još jedna utakmica, odličan test za nas protiv boljeg. Odmah thriller na samom početku, prva tekma. Pa da, mislim da dogovorili smo se da je rezultat manje bitan, ali da ćemo dati sve od sebe da pobjedimo i evo na kraju svi su dobili priliku, svi su igrali i pobjedili smo i što najvažnije, kažem, svi smo ostali zdravi, podijelili smo minutažu i bit ćemo spremni za sutra. Rana faza priprema, kao što si rekao, Beščita će malo duže, čini mi se, s loptom, vidjelo se to, ali evo, sve čestitke sutra protiv pobjednika. Pa je, vidjelo se stvarno da su, mislim da su 2 tjedna prije nas krenuli, imao sam osjećaj u početku da lete po terenu, ali dobro, mislim, pripremne utakmice su za to da se uhvati forma, da se uigraju neke stvari još i da se pripremi što bolje za početak prvenstva i Europe. Jak turnir, evo, dobar test na samom početku. Pa je, stvarno odličan turnir, mislim da stvarno kvalitetne 2 utakmice ćemo igrati s kim god bio u finalu, tako da evo, stvarno super prilika igrati na ovakvom turniru. Odmorite se i sretno sutra. Hvala.